Znate li da zastarjela i neekološka rasvjetna tijela rasipaju svjetlost iznad horizonta, te izazivaju svjetlosno zagađenje? Nepotrebne emisije svjetlosti gotovo da su izbrisale zvijezde s neba, a nestanak noći u velikoj mjeri utječe i na ljudsko zdravlje. Troškovi energije za sustave javne rasvjete predstavljaju značajan trošak za proračune gradova, budući da u ukupnim troškovima energije sudjeluju i do 30%. Modernizacijom, odnosno zamjenom zastarjelih neekoloških svjetiljki s novim, energetski učinkovitim i ekološkim LED svjetiljkama, te upotrebom kvalitetne regulacije i upravljanja, mogu se postići značajne uštede u energiji koje mogu biti veće i od 40%. Povećavaju se standardi osvijetljenosti, unapređuje se sigurnost prometa, te ujedno značajno reducira svjetlosno zagađenje. Na primjeru grada Splita, koji ima sustav od 17.000 rasvjetnih tijela, modernizacija ima potencijal uštede do 9 milijuna kWh godišnje, odnosno smanjenje od 2200 tona CO2 na godinu. Ne samo da je to financijska ušteda za gradski proračun i odgovorno korištenje novca naših građana, već je također i energetsko rasterećenje sustava opskrbom električne energije i veliko smanjenje zagađenja okoliša. Sve ovo doprinosi i cilju Europske unije za smanjenje emisije CO2 za barem 40% do 2030. godine, odnosno za barem 80% do 2050. A što je put ka razvoju niskougljičnog društva. Ovaj video sufinanciran je sredstvima projekta City & Gov u sklopu programa transnacionalne suradnje Interreg Central Europe, sve s ciljem stvaranja gradova i regija u Srednjoj Europi s niskim emisijama ugljika u atmosferi.